Dobar vam dan i dobro nam došli u kišno poslijepodne u vašu emisiju Svakodnevno. Danas smo pripremili svašta. Jedan lijepi, prekrasan gradić mio što svojim vlastitim žiteljima, što onima koji bi vrlo rado u njemu živjeli, Zaprešić, obilježava svoj 20. rođendan. To će biti naša prva tema. A druga tema je jedna dječja predstava koju su napravila dva sjajna mlada umjetnika, zapravo više njih u skupini. Ti i ja, Znanstvenika 2, predstavljam vam autora, redatelja, glumca i producenta, a za sve ostale morat ćete već od sutra krenuti potražiti gdje se predstava igra. Krećemo odmah. Logično, ako Špica kaže da je ovo svakodnevno Zaprešić, onda je naš dragi gost Željko Turk, gradonačelnik Zaprešića. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i lijevi pozdrav svim našim dragim gledateljicama i gledateljima. Njima nešto manje. Točno. Da. Prije nego što krenemo na ove lijepe teme, što obljetnica, što velikih projekata koji u Zaprešiću nemaju kraja. Hvala. S obzirom da ste nam se svježe vratili iz Brisela gdje ste bili nazočni skupu vezanom uz goruću temu posljednjih dana, kakva je situacija s izbjeglicama i o čemu se razgovaralo u Briselu? Da, točno. Ja sam član jednog tijela Europske unije, odbora regije i jedne komisije koja je nadležnost stanovništva i migracije. Moram priznati da do jučerašnje zadnje odluke komisije koja je bila nešto eksplicitnija, Europa je zapravo bila zatečena stanjem događaja i apsolutno nepripremljena. Kako ona u cjelini, tako i njezine države članice ili one države koje nisu članice, a direktno su vezane uz krizu. I vrlo često u takvom jednom nepripremljenom trenutku su donosile i kontradiktorne odluke, gledajući tog momenta neki interes vlasti države. Jasno je da se to nije dobro pokazalo, da je jedna cjelovita politika izostala. Osobno i ne želim dakle puno o tome govoriti s obzirom da je tek slijed događaja pred nama. Europa je debelo zakasnila u toj reakciji. Činjenica da vjerovatno uzroke krize treba tražiti i pokušati maksimalno djelovati na mjestu njezinog nastanka. Svima nama se ostaje sada boriti već sa rijekom izbjeglica, a ono što je posebni problem jeste pitanje kako će to biti dalje. To naše tijelo, dakle, odbor regije je to konstatirao uz dakle, različite politike do tada. Nadam se i vjerujem da će Europa i Europska unija prije svega iznaći modele i mehanizme zajedničkog djelovanja kako bi cjelovito taj problem što je moguće sa manje posljedica iznijeli uz uvažavanje i činjenicu da je riječ o humanitarnoj velikoj krizi i egzodusu, ali i možebitnom jednom novom migraciji stanovništva koji nadilazi dosadašnje okvire preseljenja ljudi ili naroda u zadnjih 10, 20 ili 30 godina. Jasno. Jeste li osluhnuli malo kakvi su komentari na postupke Hrvatske? Pa, svako gleda prije svega sebe. Konkretno, prije nekoliko dana ili tjedan natrag je u fokusu bila Mađarska sa svojim ekstremnim mjerama. Dio zemalja se prisjeća prošli 20 ili 30 godina kad je, na primjer, Finska uzimala i prihvaćala tadašnje izbjeglice iz Mađarske, pa je pokušavala reći da je sada vrijeme da i Mađarska možda vrati neki dug u tome. Ali jedno o toj temi razgovarati na bazi 500 tisuću ili 2-3 tisuće ljudi, a drugo je kada je riječ danas o desecima ili već stotinama tisuća, a da ne govorim možda o milionima. No dobro, evo, raspitali smo se malo kakva je situacija u europskim tijelima što se tiče prihvata i reakcije svake pojedine članice. Ja se nadam da će se to riješiti na najbolji mogući način za sve. No, mi idemo na nešto ljepše teme. Povod vašem gostovanju jest velika obljetnica, 20. rođendan grada Zaprešića utemeljenog 1995. Da, tako je. Ja kažem ili već ili tek tih prvih 20 godina koje se čine i malo i puno. I da možda ne bih kasnije zaboravio, jasno koristim priliku
da svim svojim žiteljima, svim građankama i građanima, svim svojim dragim ljudima moga lijepoga i voljenog grada čestitam obljetnicu dana sa željom da svi zajedno izgrađujemo Zaprešić po mjeri čovjeka. Jasno uz konstataciju da smo kao dan grada 16. listopad mi se odlučili za dan rođenja hrvatskog bana, bana Josipa Jelačića. Da, odlučili ste se da to bude vaš dan, a ono što se dogodilo u proteklih 20 godina će biti tema našeg današnjeg razgovora. Mm-hmm. Dakle, Zaprešić prije 20 godina kao dio Zagreba tada, danas kao jedan prekrasan grad, baš onako poželjan za život. Tako su i neka istraživanja pokazala. Pa da, točno. Evo, ja se usuđujem reći da je Zaprešić grad ili gradić u kojeg se dolazi, a ne odlazi živjeti. Prije 20 godina bilo je podosta stanovništva manje, negdje prilike 16-17 tisuća, danas je 28. To je značajan prirast. Preko i skoro 40% stanovništva više. Danas možemo reći upravo i o dolasku mladog stanovništva iz svih krajeva Hrvatske, napose iz grada Zagreba, što danas čini, dakle, okosnicu svih koji u njemu žive. Ja sam osobno time sretan. Jasno da se temeljem i novih naselja i novih objekata izmijenilo i lice Zaprešića kao prigradskog naselja u kome se došlo živjeti, odnosno spavati, a prvenstveno raditi u Zagrebu. I jedna od naših prioritetnih zadaća je bilo upravo promijeniti taj stav promišljanja o Zaprešiću, ali i sami Zaprešićana da ga dožive na novi način. Da, nekad se zapravo na početku ove lijepe priče se sve što je čovjek trebao obaviti obavljalo u Zagrebu. Tako je. Dakle, nužno je bilo otići iz Zaprešića i tamo se vraćalo samo spavati. Tako je. A onda prirast stanovništva koji je evo, prvenstveno zaslužen za sve daljnje aktivnosti vas je naveo i natjerao da počnete ozbiljnije širiti infrastrukturu, da počnete raditi. Dakle, najprije nove ceste. To nam je bilo nužno. Jasno, riječ je o cestama, jako kad baš govorimo o cestama, najveći iskorak je napravljen u zadnjih nekoliko godina, kada smo otvorili prometni pravac prema Westgate-u iz smjera Inkera, pa jednim dijelom oslobodili Zaprešić, a drugim upravo investicije koja je sada u tijeku, teška je nekoliko desetaka miliona kuna, naša takozvana južna obilaznica koja će grad spaja Zaprešić zajedno sa Brdovcem i koji će dobrim i velikim dijelom rasteretiti grad. Ona se gradi i u sljedećih do 15 mjeseci bi trebala biti gotova. Usuđujem se reći da će tada centar Zaprešića skoro pa biti oaza šetača u gradu, a ne prostor u kome je dnevno bilo i po 20 tisuća vozila i to je jedan od najvećih iskoraka kada je riječ o prometnoj infrastrukturi. To je cesta kao plan od 1987. godine, ali evo, Bogu hvala, došlo je red i na njezino uređenje. Da, koliko dugo su radovi već u tijeku? Pa zadnjih 7-8 mjeseci, ali najveći dio posla je bilo jedan proba jednog tunela ispod pruge prema Zagorju. Taj posao je završen, sada je lakše. A sad ovaj lakši dio koji će biti evo, završen tako za 15 mjeseci najdalje. Tako je. Dobro, vrtići, logično, ako je prirast stanovništva nešto što priželjkujete i što vam se sustavno događa, onda morate osigurati i svu infrastrukturu, ceste. Kažete, jesu bile prve i jesu veliki zalogaj, ali i vrtići i škole isto tako. Pa, ako kažem da danas svako dijete roditelja koja radi, a ima prebivalište u gradu Zaprešiću, ima osigurano mjesto ili u javnom ili u privatnom vrtiću, dakle u privatnom vlasništvu, onda sam dovoljno rekao, dakle u Zaprešiću je to tako. Mi smo se možete ih primiti još. Da, imamo i slobodnog prostora, odnosno slobodnih mjesta. K tome dodamo jasno i upravo smo ove jeseni otvorili novi aneks osnovne škole Ljudevit Gaj, novih 8 učionica prateće sadržaje. Dijelom smo obnovili i školu u Jablanovcu kao područnu školu škole u Bistri. Pred nama je građevinska dozvola za obnovu i izgradnju škole u Kupljenovu. Tada možemo reći da zaista dajemo puno do značaja upravo toj jednoj vertikali dječji vrtići, osnovne škole, srednja škola Ban Josip Jelačić, te dakle visoka škola ili učilište Baltazar. Dakle, obrazovanje kao temelj znanja i kao temelj budućnosti. Da, obrazovanje zaista jest. Ako ništa drugo od ovog navedenog nije privuklo mlade ljude u Zaprešić, onda to jest evo, visoko obrazovno ustanova. Tako je. Koja isto tako egzistira zadnjih nekoliko godina. Desetak. U ovom obliku, da.
Dobro, dvorane, isto tako, s obzirom da Zaprešićani imaju sjajne sportske rezultate, isto tako jedan vrlo bitan dio, bitan segment. Je, evo ga, posebno kad reći o dvoranskim sportovima, od dakle, tekvondoa, karatea, pa preko rukometa i jasno i do nogometa, ne možemo zanemariti Inter. Jedan mladina sugrađanin, gospodin Hercek, je trostruki svjetski prvak u omladinskim kategorijama u kuglanju. Dakle, uz postojeću sportsku dvoranu na Interu, planovi postoje i za dvoranu za male sportove, ali i za novu veliku dvoranu kod osnovne škole Autonomna Augustinčić, u kojoj se upravo priprema projektna dokumentacija. Dakle, uz obrazovanje ide sport, djecu i mlade treba odvojiti od ulice, nema kvalitetnije kod obrazovanja i bavljenja, da li sportskim ili kulturnim aktivnostima. Koliko se vi bavite sportom? Stignete li? Nekad davno, da. Moj današnji izgled govori i ove i ovi kilogrami koje imam, da, to nije previše, ali simuliram partiju tenisa kada za to se nađe vremena. Imate vremena, sjajno. Da, s obzirom koliko radite, o tome svjedoče i ovi dijelovi našeg razgovora. Koliko ste napravili, ne čudimo se što ne ostane vremena za sport, ali zato potičete svoje sportaše. Tako je. Da oni to rade najbolje. Tako je. Dom zdravlja je također nov. I za to ste se pobrinuli? Je, on je uprije kratkog vremena, to je jedan novi objekat. Zahvaljujem Zagrebačkoj županiji koja je jasno pokazala interes i otjetila potrebu kada reći o zdravstvenoj zaštiti. Nakon podosta godina to je zaista potpuno novi objekat kojim se povećava standard žitelja kako grada Zaprešića, ali svakog jednog dijela iz Zaprešićkog kraja, okolnih općina koje gravitiraju ovom našem području. Ono što nas slijedi jeste u tom objektu i dalje postavljen koncept i projekat srčane stanice, dakle kako dijagnostike, pre svega preventiva srčane bolesti kao bolesti sa najvećom i smrtnošću ovdje u Hrvatskoj i posebno sportskom ambulantom za pregled sportaša, imajući u vidu da je danas to problem Zaprešićkog kraja, puno je djece i želimo te preglede svesti iznad onog sirovog štampanja knjižica za zdravstveni pregled, prije svega upravo u dijagnostici EKG i slično, kako se ne bi, ne daj Bože, dogodilo koji incident ili kao što je to negdje i bilo i poneki ispad ili ne daj Bože smrtni slučaj, moram uvijek voditi brigu mladima. Da, vodite vi brigu i o mladima i o starima, naročito onima zaposlenima, jer vaše poslovne zone cvjetaju. Prvo je došao Westgate, je li tako? To je sad već onako kad čovjek se zaputi u Westgate, onda ide i u Zaprešić, mislim, to je logično. Da, je, točno. Ne samo to, nego Westgate i Zaprešić danas, prije nekoliko dana ili 2-3 tjedna, Rujan Fest, dakle sve što zna pjevati u Hrvatskoj malo šire je na Westgate u Zaprešiću. To je objekat koji je apsolutno najveći u zoni Rosatica. Još je nekih drugih objekata bilo u zadnje vrijeme, posebno sad u radnoj zoni Jug smo prije 2 do 3 tjedna, mislim, otvorili jedan novi logistički centar Zagrebačke pivovare. Koji je bio gotov od projekta do useljenja za 8 mjeseci, nepunih 8 mjeseci. Tako je, dali smo se jedan maksimalni trud i napor, moram priznati, za to me veže jedna anegdota. Zagrebačka pivovara je vlasnik tog zemljišta i zapravo još puno više zemljišta. Ja sam zadnje nekoliko godina ne baš svakodnevno, ali vrlo često komunicirao sa generalnim direktorom gospodinom Sergejevom, tražeći način da uđu u Zaprešić, jer ne mogu čekati da jedan dobar kvalitetno zemljište koje je građevinsko ne bude iskorišteno. I on se javio, dakle, prošle godine, rekao: "Račeniće, ja sam ovdje, ali molim te, imam nekoliko pitanja na koje molim odgovore, prije svega o rokovima, hitnosti, dokumentima." Zaista moram priznati da smo sve uspjeli u dan napraviti. Zahvaljujem svim koji su u tome sudjelovali, ali evo, pivovara ovdje, 80-ak i nešto više ljudi će ovdje ili je ili raditi. Zaprešić je prostor gdje je logistika dobrodošla, međunarodna razlika putava, cesta, pruga. Dakle, pokušavamo što je to moguće više dobro iskoristiti. I ministar Vrdoljak vas je posjetio tamo i dobili ste brojne pohvale. Da, to je dobro. Dakle, to je jedna od rijetkih situacija kada smo na jednom otvorenju se mogli neke popiti. Dakle, čaša pive. Iako, evo, ja ovog momenta baš ne pijem. Inače, da, nije uobičajeno. Da, nije uobičajeno na otvorenjima. Obično se ređu neke vrpce, razbiju se kamenjem nekakve flaše ili slično, a mi smo ovdje imali čašu pive. Dakle, relativno uobičajeno, a u dijelu je protokola. Da. I dobili ste sjajne pohvale, mislim da su se svi razišli s tog otvorenja jako, jako
dobre volje i s velikim osmihom optimizma na licu. Pa pivara je uložila, a dakle činim sad posebnu uslugu Zaračkoj pivari, odnosno na ostale kongreske tvrtke, dakle sve im, sve ih pozdravljam. Oni su samo evo najsvježiji, pa, pa zbog najsvježiji primjera. Tako bi oni zaista uložili ne samo Zaprešić u druge segmente proizvodnje velike milione. Mi smo u Zaprešiću iskoristili tu situaciju, tu priliku da su ovdje, jedan evo, lijepi objekat i lijepa gospodarska aktivnost ušla u Zaprešić. Dolazi još jedan, evo, da ne kažemo da smo samo Zagrebačku pivovaru da, ako govorimo o trgovini, trenutno je Lidl, upravo na novom dijelu ceste, koristimo priliku i nekoliko novih cesta, ide i vodovod, struja, plin, kanalizacija. Vi sve to zapravo iskoristite da vodu još i na svoj mlin, dakle nova cesta, nova... Pa, Bogu hvala, novi ulaz onda u grad sa lijepim cestama, dakle prometna signalizacija, rješenja, biciklističke staze, rasvjeta, zelene površine, sve ono što čini... Ne samo radna mjesta, dakle, nego tako evo je. I... Taj dio ulaza u Zaprešić koji ide iz smjera Zagreba je zapravo stari dio Zaprešića i koji mu još podosta treba da bi ga rekli ja to na jednostav način uglancamo i damo neke dome sadržaje. On je i onovi novi naseljima je više rađen planski u zadnjih 10-20 godina, dok se, dakle, jasno, ovaj stariji vuče iz vremena kada je kroz povijest Zaprešić nastajao. Naravno. Neke planove možda nam možete otkriti sad ovo, ovih dvoje koje smo istaknuli nisu naravno jedini, imate vi još to šta. Pa, u planu, novi investitori su dobrodošli. Da, jasno. Dakle, mimo ovih dvije, tri zone, jasno novih ideja i na Rosatici. Činjenica da je ova gospodarska kriza bitno utjecala i na pojedine poslovne odluke koje su možda bila zamišljene, ali su čekali neka malo bolja vremena dok se ne vidi gospodarska kretanja. Ovdje se naziru neke nove stvari. Ono što mi nas potičemo jeste prije svega sve investicije vezane na kako energetsku učinkovitost, uštedu energije, pa su tako određena promišljenja vezano na nove projekte i pogone vezano za pogone na biomasu, energane i slične stvari. Mi imamo, dakle, visoku svijest vezanu uz okoliš, pročistač otpadnih voda u daljnjoj fazi, projekte kanalizacije, kao preduvjeti novih postrojenja. Zaprešić se pokušava na toj niši poželjnih investitora upravo pojaviti kao grad koji je blizu Zagreba sa dobrom komunalnom infrastrukturom i kao takav poželjan za investiranje. I ne samo za investiranje, otkrivaju ga i turisti u zadnje vrijeme. Obilje dvoraca, dakle bogata povijesna i kulturna baština, nosi svoje. Pazili ste na sve, ušminkali ste ovaj izvanjski dio, na redu je i ušminkavanje središta grada. Tako je. Mi danas kada govorimo o centru grada imamo dvije stvari. Prije svega, naše gradsko komunalno poduzeće vatrogasna postrojba se seli iz centra grada na sjever u srednju školu. Zgrada će biti gotova do kraja godine, pa svi komunalni pogoni dolaze na jedno mjesto, a u tom starom dijelu grada već je gotov master plan razvoja, novi poslovno središte sa kako poslovnim, stambenim, minim objektima i veselim se tom novom projektu. To je jednim dijelom, a drugo, vrlo često se kaže i bilo je rečenica Zaprešić spavaonica grada Zagreba, udahnimo mu život, kako sa sadržajima, tako manifestacijama ili prostorom. Nakon što nismo do kraja, ali dobrim dijelom jesmo, uredili glavni gradski trg Ivana Pavla, pred nama je uređenje u 2016. godini ili dijelom ove godine još nekoliko prostora kako trg žrtava fašizma i naš trg gdje su do sada bili autobusi, stajališta autobusa, ali svakako ono što je najvažnije jeste i uređenje trga doktora Franje Tuđmana. To je lijepi i veliki prostor u novom naselju Sjever koji je gotov s jednim rješenjem, koji ide i na javnu raspravu, kao prostor školskog trga, trga za manifestacije, trga za druženje. I promenade i svega toga zajedno. Tako je, vjerovatno 2016. početak izgradnje, mislimo ne dulje od 8-9 mjeseci. Prekranska vrijednost nekog 6-7 miliona kuna, gledat ćemo kroz javnu nabavu da bude jeftinije, ali pokušavamo i tom dijelu grada udahnuti život, život mu daju njegovi ljudi, njegovi stanovnici sa svojim sadržajem, aktivnostima, svojim životom, žamorom, smijehom, osmijehom, dječjim plaćem i time želimo zapravo udahnuti još... Protkati zapravo cijelu, upotpuniti sliku. Tako je. I onih malo starih, koje ću pomoći, ja spadam, ili još ponesto starih, ali onih mlađih. Ne zaboravimo da je Zaprešić grad mladih ljudi sa otprilike prosjekom 37 godina. Da, dakle, mlade obitelji s djecom. Tako je.
i njima se treba prilagoditi. Tako. I ovaj kompleks poslovni koji očekujete u gradskom središtu će sigurno pridonijeti tome. Vjerujem da da. Vrijeme je bilo zaista stagnacije svekolike stanogradnje. Polako vjerujemo da je tome kraj. Razvijemo u suđenju sljedeći jedan kvalitetan i dobar projekat. Ako kažem da iz Zaprešića mičemo skoro pa sva vozila i sav promet, ako kažem da u tom prostoru, u vremenu koje je pred nama, blizina Zagreba, dobra prometna povezanost, gradski prijevoz po pitanju željeznice, ZET-ov prijevoz i ZET-ovi autobusi koji voze do Zagreba i kroz Zagreb, dakle, govore da je Zaprešić na ulazu u Zagreb ili obrnuto, mislim, zapadno Zagreba, pa smo i bliže ovom suverenom dijelu Europe, ali... Ako ovako nastavite, uskoro će se zaista tako govoriti. Nemojte da čovjek Rač ili Bandić ove rečenice. Neće on zamjeriti, on razumije. Mi znamo da je Zagreb metropola i da smo mi zapravo svi gradići u okolici. Lijepo mu je biti uz bok. Pa definitivno, da. I mi pokušavamo iskoristiti tu našu poziciju i položaj blizu velikog grada, ali jasno i sebe razvijeti kroz identifikaciju naših bitnih sadržaja, kao što je to otprilike Ban Jelačić, kao što su povijesti Novi Dvori. Puno toga još treba napraviti, ali usuđujem se reći da se razlike... Ali ne gubite vrijeme. U svakom slučaju, razlika u posljednjih 20 godina je jako, jako vidljiva. Gospodarstveni sajam je također dio ove priče obilježavanja 20. obljetnice. To je vrlo bitna manifestacija s obzirom da se radi o tri dana unutar kojih će svi moći pokazati što rade, svi će se moći predstaviti, pohvaliti i izložiti kritici. Tako je. Manifestacije vezane uz Dane grada su dobrim dijelom mjeseca listopada u svečanu sjednicu. Gospodarski sajam koji je 15. 16. i 17. listopada je zapravo na centralna manifestacija. Ona zapravo govori o žilavosti Zaprešića, gospodarstva i šire okolice. Jasno da u vrijeme tranzicije su veliki prirodni sustavi prolazili kroz svoje i promjene, dakle, i nažalost i otkaze i krize, ali Zaprešić kraj je poznat po obrtnicima, po žilavom gospodarstvu malog i srednjeg obrtništva. Ta tradicija je definitivno ostala do danas. Sjećam se prije, mislim, 16 godina, 17, kada smo se prvi put sastali, moja draga kolegica Nada Šiber, dobra duša Zaprešićkog obrtništva, i ja, kako krećemo u taj sajam gospodarstva, Bogu hvala, ostalo se do danas. U Zaprešiću, dakle, susjedne općine sa strane Slovenije, ponešto gospodarstvenike iz Bosne i Hercegovine. Dobra je stvar sastati se, porazgovarati, podijeliti malo međusobno iskustva, mišljenje, ohrabriti se međusobno, ići neke u nove radne pobjede i vjerujem da ćemo ove godine taj cilj ispuniti. Predstavit će se i niz udruga civilnog društva koje također isto tako gradska uprava Zaprešića potiče. Pa jasno, u Zaprešiću imamo preko 130 udruga iz područja kulture, sporta, civilnog društva koje se više ili manje uspjeha. Prije svega, dakle, promiču ime Zaprešića, ali se bavi društveno korisnim poslom, kako bi prije svega u radu sa mladima, ali i sa ostalim grupacijama stanovništva činili novi iskorak primjeren gradu u kome živimo. Na to sam osobito ponosan i upravo oni dao jedan duh i potiču Zaprešić na kreativnost u svekolikom obliku. Jasno da su gradska sredstva za programe onakova kakova jesu, ali nastojite mislim, pravedno raspodijeliti. Upravo tako. I uspijevate u tome s obzirom da više od 100 udruga opstaje i radi i da evo i oni svoju ulogu dostojno ispunjavaju. Mislim da je to jedna sjajna suradnja. Vidim da je bili odlični gradonačelnik ili gradonačelnica. Tako vam tečno ide ove te lijepe rečenice. Vidit ćemo. Ko zna. Za sad nemam tih ambicija, ali ko zna. Da. Kako ste zadovoljni svojim gradskim timom, užim suradnicima i ljudima koji vam pomažu da sve ovako blista? Ja inače, evo dali sam jedan ovak štiklec, rekli mi Zagorci, moram priznati da sam prije svega i moram reći kada govorim o političkom životu grada,
da je on na jednom visokom demokratskom razvoju uz uvažavanje različitosti političkih partnera, od onih lijevi do onih desnih ili nezavisnih. Ali tamo vam je uvijek tako nekako stabilna situacija. Mislim da ste odgovorni za taj dio. Mi smo imali tu sreću da smo međusobnim razumijevanjem uz uvažavanje različitosti uvijek znali postići konsenzus oko najbitnijih stvari u razvoju grada. Hvala svim političkim partnerima koji su tome doprinijeli. Kada govorim onima jasno iz koalicije koje su odgovorne za rukovođenje vlastom, dakle od nezavisne gospodina Morovića, od HDZ-a, HSS-a, HSP-a, Ante Starčevića ili HSU-a, svakako i one koji su u oporbi ne dijelimo tome jer živimo u istom gradu i upravo ta nekakva kvaliteta u odlukama je doprinos razvoju. A jasno je da ako u izvršnoj vlasti nemate ljudi na koje se možete osloniti, tada vam i dobre ideje i dobri projekti mogu čekati ili ne doći do realizacije. Kako sam već podosta godina u gradu, ja sam imao tu priliku zadnjih 10 godina utjecati na zapošljavanje. Ponosan sam da mogu reći da je zaista u zapošljavanju prevladavala struka i da je gotovo minimalno netko tko je i član neke stranke. Prije svega smo gledali stručnost i danas... Niste čovjeku ni presudili ako je slučajno bio član stranke. Jasno, dakle, ne treba ni toga bježati, ali definitivno najveći broj i novo zaposlenih. Pa i danas oni koji su na pročelničkim mjestima, od njih 6, samo jedan član stranke u kojoj sam ja, dakle Hrvatske demokratske zajednice, da su to stručni ljudi i da je upravo kroz zajedništvo s jedne strane mladosti i iskustva mogućnost realizacije projekata. Pa kad ste vi pitali, zaista koristim priliku i da svim tim dragim ljudima zahvalim na tom predanom radu. Znate, birokracija je uvijek sama sebi dovoljna i ima ona temeljna rečenica, gradonačelnik dolazi i odlazi, a ljudi koji tu rade u pravilu ostaju. Zato morate naći zajednički jezik, ja vjerujem da sam ga našao. Uvijek je jasno problem nagrađivanja u javnoj upravi, ali veselimo se zajedno svakom novom projektu jer radimo i činimo kako danas, kako za nas danas, tako i za našu djecu sutra. Sjajno. Jedna lijepa stvar će evo isto tako povećati radost ove obljetnice, a to je dugo iščekivana monografija grada Zaprešića. Da, sazrelo je vrijeme. Sazrelo je vrijeme nakon ovih 20 godina. Jedan je dosta veliki projekat. 20 godina je malo i puno. Monografija je gotova. Jasno, ona se proteže nešto i u vremenu prije toga, ali prije svega onaj kroničar događaja zadnjih 20 godina. Promoviramo je također zadan grana. Zahvaljujem timu, na čelu sa doktorom Lavusom i ostalim suradnicima koji su utkali dio sebe u taj projekat. Jer vrlo često kaže ono što nije na neki način zapisano kao da se nije niti dogodilo. Tako da me zaista veseli da je tome tako. Sad će se na Dan grada samo pokazati, a imat će i svoj datum jer da, to zaslužuje. Da, tako je. Bit će i posebna promocija sajma monografije. Ustavno je pala ideja da ćemo uz tu monografiju malo se pokazati sa svekolikim zaprišćkim pjesmama ili pjesma o Zapriću, da malo povežemo povežemo i pjesmu i pisanu riječ i sliku. Vjerno će biti i lijepo i to ćemo napraviti negdje krajem godine kao takovo, ali jasno. Evo, 20 godina, monografija, život ide dalje. 20 godina je jedna lijepa obljetnica, sami ste rekli, i malo je, ali i jako puno. Tako jer je unutar tih 20 godina Zaprešić od prigradskog naselja grada Zagreba postao samostalan grad, sredina poželjna za život u kojoj zaista imate sve, da pače, više ne odlaze ljudi obavljati stvari u Zagreb. Sad se već pomalo ide i u Zaprešić. Je, definitivno. Kad sam malo oko monografije, puno je samozatajnih ljudi bilo na neki način kroničar događaja. Čede Ostreće, Višnja Goljački. Da ne spominjam sad puno, puno ljudi nevezanih za politiku, ali vezano za stvaranje grada kao takvo, koji su na neki način ili ostavili ili ostavljaju neke zapise, ili u tekstu, ili u slici. To je bio sve zapravo jedan iznimno vrijedan materijal koji je zapravo teško odabrati u nepunih 300 stranica najbolje što mislimo o gradu. Ali ja smo, dakle, puno povjerenja u tim i evo, Bogu hvala, za nekoliko dana će to i ugledati svjetlo dana. Svaka čast. Evo, baš mi je drago da ste uspjeli za 20. rođendan i tu dugo željenu zapravo monografiju realizirati. Tako je. Za kraj ću vas pitati samo zbog čega volite svoj Zaprešić tako jako kako ga volite. Ajoj, teško je jednoznačno dati ovaj odgovor.
Ja sam po struci ekonomista i nikad nisam razmišljao da ću završiti u politici. Uvijek sam u životu nešto stvario, radio, dakle u proizvodnoj tvrtci, pa i danas moja supruga i sestra vode jednu malu proizvodnu tvrtku. A mogućnost stvaranja i obilježavanja prostora na kome živiš, udahnuti neke nove vrednote je nešto što me istinski vuče u ovom radu. Podosta godina sam već tu i upravo to, kreacija i kreativnost i mogućnost stvaranja nečega dobroga i vrijednoga za ljude sa kojima živiš je nešto što želim podariti sebe onoliko koliko mogu. Kako ja, tako i suradnici. I dok to tako bude, bio ja gradonačelnik ili ne, tako ću se ponašati. Ili jednostavno, ja živim Zaprešić i Zaprešić živi u meni. Svaka čast. Mladiću, čestitam vam 20. rođendan. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Mi ćemo malo zasvirati, a onda se bavimo umjetnošću. Nešto u šta virova sam davno, dok sve minja se na gore i minja se za stalno, dok postoje još oni šta se stvarno vole u vremenima bidnim, dok svima je dolove. Ispričat ću vam štoriju šta sam na svoje oči vidi, kad iz ženskog tila čista duša se iscidi od ljubavi šta u njoj za njega ima. Vrati mi se život, vrati mi se bira. Da. Telefon u neku kasnu uru, javlja se mladen ko više pita za kulturu i govori mi: stari, u ovo morat ćemo skupa, ovo nije za uvitar, u pitanju je ljubav. I priča mi o njoj što u Zagrebu stoji, što voli ljude i pismu i po njima dane broji, i ne prizna e-mail, SMS, niti drugi sličan potkvat, ali u pismi vitron dušu će mu poslat. Jasne oči iz koji cidilo se more, oči šta traže život i ruke šta sve govore. Zna sam da to tilo dugo podnit neće tugu, iskupio je riči za ponit prema jugu. Saznam da je čuva oni kojem rič se ova piše, saznam da je duša mirna i ne triba joj više. Pa idem doma pun vire u ovu kasnu uru, jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Da mi njega oduzmu, jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Tijelo
kakvu nikad niste čuli. Svaku vašu zamisao u Gastroglobusu provodimo u djelo. Kongresi i seminari, maturalne večere, krstitke, krizme, pričesti, vjenčanja. Najvažniji dani u životu uznašući ljubazno i vješto osoblje, istinsku kvalitetu, višegodišnju tradiciju i povjerenje, biti u najboljim rukama. U delicijama iz Gastroglobusova cateringa možete uživati gdje god poželite. 5 dvorana, od 30 do 1500 uzvanika, vrhunska kuhinja, ugodan ambijent, ljubazno osoblje. Vaše vjenčanje uz Gastroglobus istinski je dan i snova. Prepustite se s povjerenjem. Mi znamo kako. Vaš Gastroglobus. Dva prekrasna mladića naši su dragi gosti, a nije samo što su oni prekrasni, prekrasno je i ono što oni rade. S nama su Miro Čabraja, student glume. Tako je. I redatelj, i autor, i glumac u predstavi povodom koje ste ovdje. Tako je. Ti i ja, znanstvenika dva. I gospodin producent, obrazovan u SAD-u za PR i komunikacije i marketing, jel tako? Tako je. Tomislav Jakuš, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Svašta ste nam i donijeli. Ovdje prvi put vidimo da ima popratni sadržaj uz predstavu. Dakle, uz Ti i ja, znanstvenika dva, ide i nešto, moramo odmah reći, da naš pozivatelj, gledatelj ili gledateljica u rasponu godina od 5 do 12 može osvojiti popratne materijale za predstavu, ilustriranu knjižicu. Tu su i neki korisni, ovako izgledaju možda čudno, ali sve piše što s tim treba raditi unutra. Dakle, imate ilustriranu knjižicu, vodič za pokuse. Tako je. Tako. Dakle, kako je počela priča o Ti i ja, znanstvenika 2? Priča... Početka. Početak. Evo, sad ste upravo pogledali knjižicu i vidjeli ste da sam radio u kazalištu komedija musical. I nakon premijere, jedno dva dana sam bio miran. A zimske praznike prije toga sam iskoristio pisajući upravo scenarij za ovu predstavu za djecu. O čemu danas govorimo. Tako je. Jednostavno, nije mi nešto dalo mira. Jednostavno sam okrenuo nekoliko brojeva, skupio autorski tim i krenuo u projekt nekako samostalno, bez budžeta, bez nekih onih bitnih stvari koje inače za projekt su nužne. I evo, prvo ste nazvali producenta, pretpostavljam. Nisam, ne. Zanimljivo. Iako sve treba krenuti od toga. Ja bi tako postupila, ali dobro. Da, nismo se prvo kontaktirali producent. Ja prvo smo se čuli Antonija Šašo. Kolegice s kojom glumite. Kolegica glumica, upravo zato što sam se s njom se znam već 2-3 godine. Upoznali smo se na jednoj audiciji i zapravo tekst koji sam napisao bila su dva dječaka. Mm-hmm. I uglavnom nekako... Pa ste bili prisiljeni promijeniti plan. Pa, zapravo ne prisiljeni, nego smo puno... Šalim se, naravno. Razgovarali smo na kavama o općenito uvijek u glumi, akademija, audicije, uvijek nešto, onako, svi bi htjeli, a nemamo gdje, nemamo što. I onda sam jednostavno onako klik u glavi, Antonija Šašo, Miro Čabraja i predstava. I to su tri elementa i iz toga sad gradimo dalje. Pa da. Uključili ste jedan pozamašan tim. Dakle, imate i scenografa, i kostimografa, i skladatelja, i dizajnera, i savjetnicu za dječju psihologiju. Tako je. To je autorski tim koji sam sastavio i mislim da je bio nužan, kao i u svakom kazališnom komadu, za napraviti onako jednu kazališnu poslasticu. Upravo smo htjeli da
da ovo bude prava jedna kazališna predstava za djecu i nekako smo se potrudili da im to što bolje približimo i da ih nekako nagradimo za sve ono što su zaslužili, a zapravo nemaju sadržaj za bavit se stvarima kojima se mi bavimo u predstavi. Predstava je ujedno i edukativna, tako da su mogli dosta toga trebalo i naučiti. Trebalo bi zapravo pomoći dječici da se zaljube u učenje. To je ono što je zapravo trigger u cijeloj ovoj priči. Tate. I mislim da tu ima Tomislav svoje prste. Ima, da pa će. Naime, ja u principu nisam nešto radio pretjerano što se tiče predstava za djecu kao takvih. I sticajem okolnosti upoznali smo se Miro i ja preko zajedničke prijateljice. Međutim, on je iznio sav koncept tog svog, ajmo reći, projekta, gdje sam ja zapravo vidio da zaista to može skočiti u neku veću stepenicu po tom pitanju. Sad, Miro, krenuli smo pričati sveukupno zapravo općenito koga bi trebali sastaviti kako i vidjevši onaj, ajmo reći, poduzetnički neki duh iz kojeg prepoznate neku kvalitetu, tako smo iz ovoga prepoznali ovu predstavu. Ono što sam se najviše vodio time jeste da upravo ne bude kao svaka druga, nego da zaista se od ovoga napravi jedan kompaktni projekt koji će imati svoju cjelinu. Tako da smo radom lagano od nule gdje smo dobili krenuli. Dobili ste ono što ste zapravo dobili zamislili smo, i željeli, izbrusili ste. Sad prije nego što nastavimo dalje, pokazat ćemo trailer da vidimo koliko je drukčija od nekih drugih dječjih predstava. Idemo pogledati o čemu se zapravo radi. Ja sam ja. Ma ne, ja sam ti. Ma ne, ne i ne. Ti nisi ja. Ja se zovem ti. Pa, našla sam crnu vreću. Što je u vreći? Pismo i nekakve stvari. Što piše? Crven je i svi ga se boje. Razmislimo. Ipak su dvije glave pametnije od jedne. Ti! Wow! Ja! Wow! Gdje si ti? Ja! Nema me zezati, ti dođi! Čini mi se da nas netko gleda. Samo hrabrost i upornost. Dakle, vidimo da je drukčija. Vidimo da unutra ima kemije, biologije, fizike. Geografije, puno edukativnog sadržaja, sve to nekako sad kroz tu igru. Sad nam je puno jasnije i čemu služi ova knjižica popratna uz predstavu. Da. Uh-huh. Pa da, predstava je sama po sebi spoj dosta tih znanosti. Znači, ujedinili smo, kao što sam malo prije ponovio, kemiju, fiziku, geografiju, orijentacija u prostoru, geološke pojave u prirodi i onda kućni ljubimci zapravo ima kako se odnositi prema njima. Odgovornost, da su kućni ljubimci dobri prijatelji. I to je sve nekako odigrano kroz tu jednu igru, a igra je ujedno bila i medij kojim smo se koristili kroz cjelokupan rad na ovom projektu, jer nekako to je nešto s čime smo se mogli najbolje približiti uzrasti od 5 do 12 godina i da bismo im bili dovoljno zanimljivi. Da, i što pokazuju vaše prva iskustva s obzirom da predstava već neko vrijeme igra? Prva iskustva? Pa mene iskreno bez riječi ostavila naša premijera. Već premijera, tako. Pa bez teksta. Pa, zašto? Zato što prvi mi je projekt. Završio sam tek prvu godinu akademije. I nekako skeptičan si, prvi još ljudi ne znaju. Da, i onda smo se nekako bojali zapravo hoćemo li napuniti dvoranu. A gdje ste igrali tu prvu predstavu? Prva predstava premijera je bila u kazalištu Knap. Na Peščanici. Na Peščanici, tako je. I nekako smo strepili do 10 minuta prije, hoće biti puno. Mislim, moram reći da smo Tomislav i ja bili cijelo vrijeme ne samo autor, redatelj, producent, nego kratice za sve. Tako, sve. Tako, sve što smo mogli to u Americi nije tako, jel da? Nije, u principu tamo ima svak svoj samo dio, segment. Da. Da.
I uglavnom, na premijeru se odazvalo, Knap ima 215 mjesta, unosile su se dodatne stolice. A vama je srce kao kuća? Meni nije bilo na početku dok se zastori nisu. Mislim, to je užasna situacija kad si ujedno i redatelj i glumac. Zapravo htio bi imat četiri oka i gledat sve iz publike. Da vidimo što možemo zapravo bolje. Da. Tako, da. A ovdje... I to je zapravo bio jedan, pa neću nazvati problem, nego to samo treba imat to u sebi. To uopće nije bio problem. Da. I prilikom rada na predstavi. Zapravo, ja sam gore na sceni, a zapravo trebam sve to vidjeti i procesuirati u svojoj glavi kao gledatelj. To je jedno zlata vrijedno iskustvo za ono što vas tek čeka da u životu. Da. Tako da ja vas javno pohvaljujem što niste imali mira nakon premijere Legende o Ružici gradu. Tako. I mislim da vam je ovo škola da ne trebate ni mirovati. Pa, iz mire tri vraga vjere, tako da miro vjerojatno nikad neće biti. Su stari, naši stari, zašto su rekli da iz mire tri vraga vjere. Da, očigledno. U svakom slučaju odigrali ste već nakon premijere, dakle ovo, cijela ekipa je ostala zapanjena. Yeah. I onda vam je to bio vjetar u jedra za idemo dalje. Definitivno, još neki veći potisak, mm-hmm, gdje dobijete to još veće neko samopouzdanje. Ja sam gledao krajem na samoj premijeri negdje iz ćoška. Zapravo, sasvim je to drugačije kad smo gledali probe gdje nemate interakciju sa samom djecom koja su se uključivala u predstavu, što je zapravo bilo i najbitnije nama, a i njima vjerojatno kao glumcima. I taj zapravo osjećaj kad napunite dupkom dvoranu. Znači, bez to obzira je nešto, koliko ona bila, bez ona obzira, je puna. Tako je. Ovoga, znači 235 ljudi stvarno je, ajmo reći, dosta velik broj koji dođe i zapravo tu procvjetate tek tada. A prije toga, kažem, ono što je najbitnije od svega, mi smo u nekih 5 mjeseci, od kad smo sjeli na prvu kavu do samog dana premijere, napravili, ajmo reći, cijeli taj projekt koji je izašao kao takav van. I to je ono gdje poslije toga popraćen pozivima, porukama, mailovima, znači ono kad dobijete zapravo pohvale, eto vam stvarno daje onda jedan veliki, veliki vjetar u leđa. Ni jedan ni drugi niste očekivali da će stvar ovako zapravo ja sam bio dosta krenuti, onako, neću sad reći skeptičan. Ali znate ono, kad radite za nešto, očekujete zaista da vam se vrati taj neki uloženi trud. E ovdje, ajmo reći, da nam se zaista duplo čak vratilo i da nas je to nagradilo. Da će vam se neko vrijeme, nadam se, i vraćati još. Da, definitivno. Da, nadamo se. Odmah ćemo najaviti već za sutra. Dakle, tako, nema odmora. Sutra, ti i ja, Znanstvenika 2, gdje, u kada? U Dubrovi. Cerska 1, Narodno sveučilište Dubrova. Sveučilište Dubrova. S početkom u 11 sati. 11 sati. Kiša će padati, dakle, bake, idealno, djedovi, tete, strine, tate, mame. One, sve koji imaju 5 do 12 godina za ručicu i pravac Narodno sveučilište Dubrava, Cerska 1. Dođite nešto prije 11, bit će gužva. Da, u principu, nadamo se da će biti još bić ulaznica, ali vjerojatno hoće. Pa ja vjerujem da ovog, ako se požure, da bi mogli još uloviti. Ne. Evo, barem, čekajte, s ovim sad, dakle, ovo se dobije s kartom ili kako to zapravo funkcionira? Ili to ne moramo? Ne, knjižica je na prodaju. Dobro. To je ujedno i programska knjižica predstave. Mm-hmm. Znači, u toj knjižici, osim što ima puno sadržaja za djecu i za roditelje, ima dosta toga i o samoj predstavi, autorskom timu. Sve čemu, što da, trebate što znati treba o ovom projektu i da znate koga zapravo treba pitati kad će još i kad će nešto novo, tako je, morate imati ovu knjižicu. Ja bih samo napomenuo da knjižica kao takva nije klasična knjižica s bilo koje predstave kad dođete, baš u tome je bio cilj. Da roditelji da ostane, da ne završi u smeću, nego da bude, nego da ostane, da bude korisna u pravilima lijepog ponašanja i tako sve ostalo. Ja se nadam da naša sretna gledateljica ili gledatelj u dobi od 5 do 12 godina već ima svoju knjižicu. Moći će doći po nju na Z1 televiziju, na našu recepciju koja radi od 0 do 24 sata, ulica Kneza Ljudevita Posavskog 48. Ovaj formalni dio smo riješili, yes, a sad dalje. Dakle, s obzirom da stvari ovdje tako dobro funkcioniraju, uh-huh, jeste li se malo uvukli među svoju publiku? Da čujete, osluhnete. Joj, jesmo i to odmah nakon same premijere na kojoj su naravno bili pozvani kolege s akademije, profesori. Profesori. Bila profesorica Cvitković. Je, bila je moja draga profesorica Branka Cvitković, koja je ostala, mogu reći, oduševljena je bila. Iskreno mislim da nije očekivala toliko koliko je vidjela na sceni.
I zapravo, mislim, to je ono što smo i radili, sva znanja koja mi je dala kroz prvu godinu sam primjenjivo. Položili ste sve ispite. Jesam, da. Neki dan sam dao zadnji. To teorija koja je uvijek ostaje za te druge rokove, jer nemamo baš vremena nešto pretjerano za teoriju. Ali da, reakcije publike i definitivno ovog stručnog dijela koji su pogledali predstave su bile dosta pozitivne. Bilo je tu nekih savjeta profesorice Brekalo iz govora. Pa to je sasvim naravno uvijek dobro dođe, da. Ali uglavnom utisci među publikom za koju smo radili predstavu od 5 do 12 godina, pa i oni mlađi čak. Ne znam, predstavu je gledao moj nečak od 3 godine. On 45 minuta je bio prikovan za stolicu i to su jednostavno bile samo reakcije. Onako sjediš i onda mi igramo na sceni, a gdje je, gdje je, gdje je? I sad on, pa iza! Interaktivna predstava i zapravo kroz tu interakciju koju smo imali smo zapravo znali bez da pitam nekog, jel ti bilo dobro, znali smo da je bio pravi pogodak ta predstava. Ja nisam ni mislila, kad sam pitala jeste se uvukli među njih, nisam ni mislila da ih treba pitati, nego osluhnuti kako oni o tome to komentiraju, jesmo. Kako da. Razgovaraju, jer mislim da to zapravo najbolji pokazatelj što treba mijenjati i koliko ste uspjeli. Pa je, definitivno, mislim, bilo je tu puno poruka roditelja zapravo. Mm-hmm. Kad će to opet igrat, ne znam, kolegica iz mjuzikla baš, Ana Lovrenčić, koja je ujedno i lektorirala knjižicu, mi je poslala poruku kao moja mala ne prestaje govoriti, ja sam ja, ti si ti, a tko si ti? I mislim, te neke igre koje smo zapravo, igre riječima koje smo upotrebljavali, su zapravo ostali djeci u pamćenju i neko vrijeme su ih ponavljali. I naravno pokusi koje svakodnevno kod kuće izrađuju. Moja nečakinja, ona, čim je došla doma, je otvorila tu knjižicu. Da vidim, uzela kemijsku ujko, jedan pisat. I sad je ona riješila cijeli kviz, odmah je otišla na kraj da riješi kviz. I je rekla kao, a dobro, neću kao danas sve. A, da, kao, sve da, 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 sve, iako je sve morala ono, meni usmenom predajom dokazati da sve zna i da je bila ono jako pažljiva na predstavi, ali ostavila za svaki dan po nešto, pa je izrađivala frulu. Pa onda, ujko ja danas sam napravila frulu i svaki dan nešto, tako da mislim dakle, da je dakle, predstava ne završi onog trenutka kad se zastor spusti, nego ju u obliku ove knjižice edukativne možete malo duže uščuvati po evo, savjetu Mirove nečakinje. Ona je to tako radila. Da. Ali mudro, mudro. Ovo mora da je isto dio ove američke marketing škole. Pa da, moguće da je. Zapravo, kažem, ovoga, s moje strane, gledano, ja bih čak spomenuo da dan ima 40 sati po nekim situacijama. Vjerojatno nam ne bi bilo dosta pred samo ovo igranje toga. Ali nam je htio sam se nadovezati, dobio sam jedan mail od naših uzvanika koji su bili. Kaže, joj Tomislave, zašto smo uzeli sad tu knjižicu? Moram svaki dan saugati doma, mala mi se ne odvaja. Tako da stvarno dakle, djeca ništa od su onoga što vide u predstavi i pročitaju u knjižici nije opasno pustiti ih da rade sami doma. Sve je vrlo pomno smišljeno tako i sve se može, možete se 100% pouzdati u ispitanost svega što djeca vide u predstavi pročitaju u knjižici. Da, tako. Vrlo važno upravo da to kažemo. Da. Osim da što ćete morati saugat malo češće. Pazili smo na to, upravo da ne budu neki pokusi koji, na primjer, imamo na sceni, a nisu za izvoditi kod kuće. Znali ste da će se publika poistovjetiti. Pa da, pa mislim, ono, logično. Ima tu svega u predstavi, ali nekako u knjižici su pokusi koji su jednostavni i koje dijete uz pomoć svojih roditelja može i uz pomoć ovih materijala koje dobije izraditi čim dođe doma. Mm-hmm. Moram napomenuti još da knjižica po čemu je bitna. Zapravo taj odnos u knjižici koji smo imali prema roditeljima i djeci, tu je upravo i spomenuta Antonija Ćosić jako puno doprinijela. Mm-hmm. Savjetnica za dječju psihologiju koju sam upoznao prije, ne znam, 2-3 godine i stalno smo dogovarali tu neku kavu. Zapravo smo bili na jednoj kavi i to je bilo jednostavno ono da, želim s tobom pričati, jako si mi zanimljiva. Otvorena je osoba i jednostavno misliš da bi ti pomogla u bilo kojoj situaciji. I kad sam pisao sad, ja sam knjižicu prvo napisao u A5 bilježnicu, sve ono, tu želim da mi bude ovo, tu će mi biti ovaj pokus, tu će mi biti tekst. I nakon toga bio sam siguran da zapravo, iako imam iskustva s djecom, vodio sam i dramske grupe i u igraonici sam radio,
Htio sam ipak da ta neka stručna ruka to prelista, da zajedno napravimo tekst uvoda Dragi roditelji, da im objasnimo što je naš cilj kroz ovu knjižicu, te potom nekoliko savjeta našim malim istraživačima i znanstvenicima da ne odustaju, da budu uporni, ako pogreše da opet pokušaju i takve stvari. Tako da Antonija definitivno bila od velike... Svatko je odigrao svoju ulogu najbolje što je mogao, a vas smo prekinuli kad sam pitala je li ovo dio jedne američke marketinške priče. Da, definitivno. Kažem, imao sam prilike raditi zaista u, ajmo reći, velikim kompanijama koje, eto, djeluju već niz godina i taj neki poslovni duh je ušetao, ajmo reći, mene. Stoga ništa nismo zaista prepuštali slučaju i zapravo ja sam najstariji od cijele ekipe, mogu tako reći, i volio sam imati zapravo sve, ajmo reći, pod povećalom na neki način. Naravno, od Mire je cijela ideja, ali ono što su neke bitne sitnice koje su utjecale na daljnji rad, to je upravo bilo priprema samih knjižica. Znači, zapravo, da, ajmo reći da izađe projekt kao takav gotov van. Znači, nećemo puštati nešto što nije prepoznatljivo i naravno, kažem, zaista se veselim cijelom projektu i daljnjim igranjima, tako da nadam se da smo napravili dobar posao. I kakvi su vam sad planovi, kamo ide nakon Cerske i tako, Narodnog sveučilišta Dubrava? To se tiče samih planova, uskoro i radimo aplikaciju koja je sad u nekoj fazi dovršavanja. Svaka čast. Tako je, kažem aplikacija... Kažem ja, nije ovo Amerika bez veze. Tako je, aplikacija će uskoro ugledati svjetlo dana, najavljujemo ju, to je prvo. Dalje mislimo se širiti svakako sa, ajmo reći, Danim otvornih vrata Ruđera Boškovića, sa znanstvenim piknikom, općenito, ajmo reći, proći Hrvatsku, što je meni zapravo neka vizija, a ako može i dalje. Naravno da, kažem, vrijedan je projekt i svakako ga treba dalje prezentirati da zapravo se prije nego spozna. Počne Miro smišljati nešto novo, ovo zaista treba pokazati svima. Istina. I na što više dasaka to uprizoriti i odigrati. Što više djece uključiti u cijelu priču, mislim da ovo nije predstava koju zaista, onako kako sam rekla, kad se zastor sklopi, spusti, ne znači da je predstava gotova. Tu počinje ovo upravo. Traje, da, zapravo tek tada cijela stvar počinje, cijela jer djeca nose doma prekrasno iskustvo i predivnih brdo ideja. I to je zapravo i bio cilj. Pa da, to nam je prilikom pisanja, ne znam, jednostavno ti dođu hrpa ideja. Zapravo razmišljaš da li ubaciti to sve ili ipak malo ostaviti nekog lufta da i oni sami mogu istraživati sebe i svijet u kojem živimo. Tako da, definitivno nakon predstave, osim što imaju ovu knjižicu, raspisao sam 7 radionica koje su također interaktivne i edukativne. Radionice se održavaju ili u sklopu same predstave nakon predstave, ili zasebno samo radionice, ima ih 7, samo malo kako tu mi negdje. Kako mi možemo znati kad i gdje će biti radionice? Radionice i predstava, sad nam je web stranica u izradi. To, taj dio me zanimljivo. Ništa ne prepuštamo, slušaju tako da idemo. Znači web stranicu samo što nismo. Radionice se tiču, ajmo brzo, čega, s obzirom da nam vrijeme izmiče, da ne zaboravimo. Osim što nas mogu pratiti na web stranici koja će biti, mogu nas pratiti na Facebook stranici Ti ja znanstvenika 2, a radionice koje su ujedno i rođendani, koji će ići po igraonicama, imamo ih 7. Prva je Pokusi za sve znanost fora, je općenito pokusi kroz jednu potragu za blagom. Fizika je fora, kemijati se mora, tu smo se više bazirali na pokuse iz fizike i kemije. Moj jedinstveni robot, tu izrađujemo robota i sve dodatne igre i neke zanimljive stvari. Potom Leteće meduze i kućni ljubimci, tu smo se bazirali malo Jasno o kućnim ljubimcima. Brizi o njima, potom vulkani, potresi, kako, zašto, to su ove geološke pojave. Zatim nemamo kompas, što sad, tu je ona orijentacija u prirodi, što ako se izgubim, kako ću se snaći. I potom Poletimo zajedno, sve ono moguće, sve što može biti, što leti. Ja vam želim da letite još dugo, da na što više pozornice odigrate svoju Ti i ja znanstvenika 2 i da rastete. Hvala vam lijepa. Hvala vam puno. Hvala i vama, dragi gledatelji. Vidimo se u ponedjeljak. Ugodan vam vikend. Ostavljam vas Hani Mladenu. A ona je progovorila.